U gradskoj sportskoj dvorani u Velikoj Kladuši u utorak 29. jula upriličen je cjelovečernji muzički program povodom Ramazanskog bajrama Nek se pjeva Bajram je. Ovu tradicionalnu manifestaciju i ove godine je organizirala općina Velika Kladuša zajedno sa javnom ustanovom Centar za kulturu i obrazovanje Zuhdija Žalić i općinskim odborom Bošnjačke zajednice kulture Preporod Velika Kladuša. Svojom interpretacijom poznatih ilahija, sevdalinki i tradicionalnih narodnih pjesama, publiku su obradovali mladi članovi Bošnjačke zajednice kulture Preporod Velika Kladuša, Bakir Kudić i Nuđajma Kudić, članovi kulturno-umjetničkog društva Tono Hrovat, Adis Lizalo i vokalna grupa Krajiški Bećari, te kao posebni gosti hor duhovne muzike Gazija iz Bužima. Bahidin Veladžić, predsjednik udruženja hora duhovne muzike Gazija, istakao je kako je počašćen pozivom da njegov hor nastupi na ovakvoj manifestaciji, te dodao kako je oduševljen reakcijom velikokladuške publike na svaku izvedbu hora Gazija. Ja stvarno koristim priliku da se zahvalim organizatoru na pozivu. Ovo je za nas poseban koncert u svakom pogledu. Naime, evo ja sam to pri samom izvođenju numera rekao da dugo nismo nastupali na mjestu na kojem je publika ovako reagovala na naš nastup. Stvarno svaka numera je ispraćena sa više gromoglasnih aplauza i nama to stvarno puno znači i mi im se u svakom slučaju zahvaljujemo. Općinski načelnik Edin Behrić, koji je na početku koncerta pozdravio sve okupljene i čestitao im sveti muslimanski praznik Bajram, iznio je za naš radio utiske sa koncerta. Prije svega želim svim pripadnicima islamske vjeroispovesti u Bosni i Hercegovini i dijaspori čestiti Bajram Šerif Mubarek Olsun, da nas i idući dočeka u boljem zdravlju, prijateljstvu, rahatluku. Utisci sa ovoga koncerta su jednostavno, ne postoje riječi da se opiše nešto tako, i drago me što lokalna zajednica općina Velika Kladuša ovo može podržati, što Centar za kulturu, kojemu je domaća zadaća da sve manifestacije kulturnog karaktera prati i realizira na području općine Velika Kladuša, i također se zahvaljujem i Preporodu koji zajedno sa Centrom za kulturu realizira ove i slične manifestacije na području općine Velika Kladuša. Dodajmo i to da je bajramski koncert recitacijom najljepših pisanih riječi o Bajramu ukrasila Fikreta Muslić, a velikokladuška publika je gradsku sportsku dvoranu napustila zadovoljna i obogaćena za jedno prelijepo kulturno i duhovno iskustvo.